Pa prije svega mogu reći da sam bio ugodno iznenađen i dalje sam ugodno iznenađen. Tematika koju ja pokrivam i o kojoj javno komuniciram, javne financije, porezi, javni dug, nisu baš tako jednostavne teme za javnu komunikaciju, tim više evo i ta nominacija mi dosta znači pozitivnoga. Pa većina njih je bila također vrlo pozitivno, da tako kažem, ugodno iznenađena. Neki su mi, moram biti iskren, rekli da zapravo možda i nisu toliko iznenađeni, tim više ovaj moj odgovor na prvo pitanje zapravo još je veće pozitivno iznenađenje i ugodno. Bilo bi mi najlakše kad bi mogao dati jedan onako jednostavni odgovor da sam napravio ovo ili ono. Mislim da stvarno zaista javna komunikacija svih nas koji djelujemo u javnom prostoru je jedna od važnih integralnih elemenata. Dakle, treba biti prije svega vrlo jasan u svojim stavovima i jasno ih komunicirati. To je vještina koju praktički svakodnevno izgrađujete kao i brojne druge vještine. Po prirodi sam dosta komunikativna osoba, s druge strane osoba koja voli učiti. Dakle, iz svakog svog javnog nastupa i svake javne komunikacije, bilo kakvog dijaloga, uvijek pokušavam izvući nekakve dobre stvari i primjenjivati i unapređivati svoj sustav općenito komuniciranja s ljudima i pogotovo s javnosti. Pa mislim da je glavni ipak uvjet za svakoga ko se bavi određenim poslom, pa evo i u ovom mom slučaju, dakle, znanje i iskustvo, to je nekakav nužan uvjet. Međutim, isto tako i znanje i iskustvo treba na adekvatan način prenositi na druge, poglavito na javnost. Dakle, javnost ima pravo i treba i mora u konačnici imati jasan i općenito obrazloživ odgovor ili argumentaciju. Dakle, ono čega se ja uvijek držim, dakle, ja poštujem svog sugovornika, bilo da mi postavlja pitanja, bilo da mi daje komentar svoj ili iznosi nekakve svoje stavove. Poštujem i slušam, a isto tako nastojim u svojoj komunikaciji iznositi argumentirane stavove i praktički biti što je moguće jasniji i na neki način razboriti u tome.